Danas ću vam pokazati najbolje organsko gnojivo za rajčice, krastavce i paprike, koje će jako brzo rasti i biti će goleme i zdrave. Potrebne su vam samo 2 sastojka koja svi imate kod kuće. Mnogo vrtlara ne zna da su ta 2 sastojka izrazito bogata mineralima. Zato obavezno ostanite s nama do kraja videa. Rajčice, krastavci i paprike su 3 omiljena sastojka mnogih jela širom svijeta. Rajčice su bogate antioksidansima i vitaminima, donose osvježavajući okus u salate, umake i juhe. Krastavci sa svojim osvježavajućim i sočnim karakterom savršeni su za salate, sendviče ili kao osvježavajući zalogaj. Paprike dodaju bogatstvo okusa i boje mnogim jelima. Od slatkih do ljutih sorti, paprike su svestrani sastojci koje se mogu koristiti kao sirevi, pečeni, punjeni ili začin u raznim jelima. Sada ću vam otkriti kako da napravite prihranu. Stavite žlicu riže u mlinac. Riža je dobra za prihranu povrća iz nekoliko razloga. Prije svega riža sadrži važne hranjive tvari poput ugljikohidrata koje pružaju energiju biljkama. Također riža je neutralna po pH vrijednosti, što znači da neće značajno promijeniti kiselost tla. Dodat ćemo i lovorov list. Mnogi vrtlari ne znaju da lovorov list kada se raspadne u tlu oslobađa hranjive tvari poput dušika, fosfora i kalija, što biljkama pomaže u razvoju i rastu. Također prisustvo lovorovog lista može potaknuti razgradnju organske tvari u tlu, poboljšavajući njegovu strukturu i plodnost. Stoga korištenje lovorovog lista kao prirodne podloge ili dodatak kompostu može doprinijeti zdravlju biljaka i poboljšati njihovu vitalnost. Sameljite sve to u mlincu kako biste dobili prah. Istresite to u 2 do 3 litre vode, pomiješajte i procijedite. Preporučujemo zalijevanje ovom smjesom 1 do 2 puta mjesečno. Vaše povrće će bujati i biti će fenomenalno. Imat ćete najbolje i najzdravije povrće u vašem selu ili gradu. To je fenomenalno, svi će biti ljubomorni. Gospodo, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na vašem ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!